Prodao sam Meta Hero, 2 milijuna komada, apsolutno sve. Zašto sam ga prodao? Pa zato jer sam uzeo lijepe profite i na njemu, međutim, našao sam nešto za što čvrsto vjerujem da će mi biti isplativije i bolje od Meta hira i da će mi donijeti puno više profita u vremenu koje je ispred nas nakon dugačke kripto istrage donio sam zaključke da je to najbolji potez koji mogu povući večeras ide na kanal video za sve vas koji ste članovi kanala moći ćete ga vidjeti samo vi to je moja zahvala vama zašto sam prodao meta hero zašto čvrsto vjerujem u ovo uskoro